naš Bobo, meni je pripala čast i dužnost da se danas oprostim od tebe, da se oprostim u ime tvoje obitelji, ali i u ime brojnih prijatelja i tvojih poštovalaca. Ti se nisi nikada htio baviti politikom, ali moram reći, bavio si se onim što je za narod najvažnije, a to je da se radi, da se otvaraju radna mjesta. Bio si uspješan i vrlo uspješan poduzetnik. I kad smo jednom razgovarali malo o rodbini, o prijateljima, on je rekao, je, rodbina, prijatelji su važni u svakom poslu. Ali moram ti reći, kaže on, moja familija su moji prijatelji. Bez mojih prijatelja, vjerojatno, ne bi bilo toliko uspjeha za koje se misli da sam ja učinio.